I Mostar će u novu 2021. godinu ući bez tradicionalnog dočeka na otvorenom i bez velikog slavlja. Mostarci će novu dočekati uglavnom u kućnoj atmosferi, u krugu obitelji i prijatelja. Ugostiteljski objekti koji ipak imaju uvjetno rečeno organizirani doček najavljuju odbrojavanje ranije tijekom večeri uz poštivanje ograničenog broja okupljanja. Ovih dana se ovdje moglo čuti kako se neće slaviti doček nove godine, nego zapravo kraj 2020. koja je nekako svima upravo zbog pandemije koronavirusa izmijenila način života i poremetila mnoge planove. No ipak mnogi građani s nadom i optimizmom dočekuju iduću godinu. Nadam se naravno da će biti malo bolja, da neće biti ovoliko izolacije, ali ono, ok, mislim da hoće biti. Ako prođe ova korona, ovo sve da moramo više izaći iz ove zemlje, otići neđe, makar na godišnje. Bada. Ne bi trebala biti gora. Vas da očekivamo nešto bolje, ja pitanje hoće li biti. Uvijek je najbitnije biti zdrav. I u tijelu i u glavi. I onda sve ide kako treba. Prvo će i korona i moramo ostati zdravi i sretni. Ja. Iako je pandemija postala asocijacija za ovu godinu, svi nekako priželjkuju da će iduća donijeti promjene na bolje. Očuvati zdravlje i vratiti nas normalnijem načinu života koji smo imali prije korone. Studio.